Znači, nije ono sad da smo došli da radi. Ovo je sad poslovno sad, nakon ovog otvaranja, Stvarno, jedan prekrasan san postao je stvarnost. Postali smo ona razlika koja čini se između prosječnog grada i onoga europskoga modernoga grada po mjeri svakoga stanovnika. Jer prije ovoga smo bili na otvorenju regionalnog centra kompetentnosti koji se savršeno zapravo nadovezuje na ovaj poduzetnički inkubator. Regionalni centar kompetentnosti koji već sada odgovara izazovima budućnosti, izazovima sadašnjosti i koji uistinu onaj dio priče koji pokazuje statističkim podacima da sada više nakon što smo imali problema u deficitarnim zanimanjima imamo po riječima ravnatelja strukovne škole sada puno bolju, puno veću i puno zainteresiraniju mladež i mladost za ta zanimanja koja će sigurno biti u budućnosti ne samo u obrazovnom smislu nego i u demografskom smislu jedan veliki poticaj i plus za našu Veliku Goricu. Ta srednja strukovna škola prije nekoliko godina je obnovljena sredstvima Europske unije u potpunosti sa svim mogućim i najvišim europskim energetskim standardima. Ne samo ona, nego pogledajmo samo statistički pokazatelj da je u posljednjih 8 godina u Veliku Goricu uloženo preko 100 milijuna eura nepovratnih sredstava. Preko 100 milijuna eura. To su naše, kada gledam sada ravnateljice predškolskih ustanova, kada gledam ravnatelja osnovnih škola i kada smo se često puta bili znali naći da su dotrajale škole, nismo ni razmišljali prije nekih 8 godina da bi širili kapacitete, da bi gradili nove, nego gledali kako obnoviti. Snimanje sličnih inkubatora diljem Hrvatske, kojih ima više od 40-ak i mislim da ste točno pogodili da osigurate budućim korisnicima za koje će uskoro krenuti i natječaj, da se prijave infrastrukturu koja im je nužna. Od kvalitetne internetske, brzoga interneta pa do odgovarajućih računala. Sve to skupa daje im šansu da svoje ideje uz vašu potporu ovdje realiziraju, a tako ste lijepo koncipirali centar, odnosno inkubator, da možete i širiti kapacitete kako će pojedini ljudi sa uspješnim idejama napredovati kroz svoj poslovni plan i program. Ono što je posebno važno je da se to zbiva ovdje u Velikoj Gorici, u najvećem gradu u Zagrebačkoj županiji, praktički spojeno sa glavnim gradom Hrvatske, koji u mandatu gospodina Ačkara i u suradnji sa županom Kožićom zaista kontinuirano radi nove investicije, ovo što smo malo prije vidjeli u regionalnom centru kompetentnosti, srednja škola, strojarstvo, četvrta industrijska revolucija je fascinantna, ovakve strojeve koji praktički mlade ljude de facto kroz srednju školu, kroz strukovno obrazovanje već sada pripremaju da budu potpuno spremni za rad u realnom sektoru i te učeće tvornice su itekako impresivne. Ono što meni posebno drago, da smo mi na samom početku našeg mandata prepoznali da moramo povećati broj stipendija za mlade u strukovnom obrazovanju. Prije 8 godina bilo ih je 350, danas ih je preko 15.000. I to nije mikro postignuće, to je veliki korak i evo baš razgovarajući sa ravnateljima vidimo da će nakon ovakvog velikih ulaganja to postati zanimanje za koje će među mladima već unaprijed postojati veliki interes. Poboljšanju gospodarske klime, a to je bitno i za mlade poduzetnike koji će ovdje krenuti, od brojnih poreznih rasterećenja pa do smanjivanja stopa poreza na dobit, poreza na dohodak, stvaranja preduvjeta i kroz različita rasterećenja i parafiskalne namete i neporezna davanja i općenito dizanje hrvatskih prosječnih plaća, medijalnih plaća, minimalnih plaća, integriranje u eurozonu, u europski stabilizacijski mehanizam, rast kontinuirani BDP-a, sve su to odlike onoga što ovu sjajnu poduzetničku klimu kako imamo u Gorici, a shvatio sam da kada odemo odavde u vaš poduzetničku zonu, Meridian 16, onda ćemo vidjeti odakle Velika Gorica vrlo jednostavnom računicom nije imala nikakav problem zaboraviti na prirez i imati normalne stope poreza na dohodak, jer su ukupni iznosi prihoda grada, a to je porez na dohodak, povećani kao što je to
vlada i predviđala da će se dogoditi s obzirom na podatke koje smo imali između 25-35% ovisno o gradu i na taj način vi utječete na visine plaća, dakle na onaj porez koji se zove porez na rad, porez na dohodak, to jest, i činite kvalitetniji život ljudima koji žive ovdje u ovom velikom gradu za Hrvatsku u srcu 4. industrijske revolucije. Hvala vam lijepa i iskrene čestitke.